Za početak predlažem da pogledamo prilog Ilije Baltića. Mirovina ili invalidnina, naknada za njegu i pomoć invalidne osobe, zdravstvena zaštita, naknada za porodilje, dječji doplatak, besplatni udžbenici i upisi na fakultete. Samo su neka od prava koje ostvaruju braniteljske obitelji, ratni vojni invalidi i obitelji poginulih i nestalih u Domovinskom ratu s prijavljenim prebivalištem u Republici Hrvatskoj. Invalidi sa prve grupe, 100% invalidi, čak i druge grupe su ostvarivali pravo na povoljnu kupovinu ili zamjenu auta svake 5 godina. Imali su čak i 100% invalidi i pravo na stambeno zbrinjavanje, ali to sve prije donošenja međudržavnog sporazuma za 2006. U 2006. jesu nova pravila gdje su recimo ratni vojni invalidi ostvarivali umirovljenje, pravo na umirovljenje u Republici Hrvatskoj, a ne ostvaruju pravo na invalidninu, što tu invalidninu ostvaruju u Bosni i Hercegovini. Ako Hrvatski sabor usvoji prijedlog izmjena Zakona o prebivalištu, praktično se ukida mogućnost dvojnog prebivališta. Utvrđuje se također temelj za brisanje iz evidencije. Nadležna policijska uprava ili postaja imati će pravni temelj za brisanje iz evidencija prebivališta osobu za koju se nedvojbeno utvrdi da je trajno iselila s područja Republike Hrvatske i odjavu osobe koja je napustila mjesto prebivališta i odselila na neku drugu adresu. Ovom dopunom zakona stvorit će se mogućnost brisanja iz evidencije prebivališta svih osoba koje ne prebivaju u Republici Hrvatskoj nego u nekoj drugoj državi. Mjesečni doplatak za njegu i pomoć invalidnoj osobi iznosi od 2.500 do 4.000 kuna. Naknada za porodilje za 6 mjeseci 1.500 kuna, a prosječni mjesečni dječji doplatak 350 kuna. U Posavini se i ne zna broj žena prijavljenih u Hrvatskoj koje dobivaju ove naknade, ali se zna da MUP Republike Hrvatske sve češće vrši kućne provjere i briše s popisa one koji ne žive na prijavljenoj adresi. Normalno, ljudi ako budu morali se odlučiti jer njihova je to egzistencija, ako je čovjek invalid ili obitelj poginulog branitelja, majka, žena, udovica koja ima djecu koja treba, bojat će se da izgubi prava svoja u Hrvatskoj i ako je već prijavljeno u Hrvatskoj, vjerovatno će se odlučiti za život u Hrvatskoj. U tom slučaju mnogi će morati i odseliti iz Posavine u Hrvatsku, a o kolikom broju obitelji se radi, nitko ne može reći sa sigurnošću.